Europskog vijeća za nacionalnu sigurnost, tema BiH. Kako očekujete primjeru? Očekujem da se treba sazvati, da se mora sazvati sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost iz razloga što je pitanje Hrvata uvijek naše najvažnije nacionalno pitanje. Pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini je naše najvažnije pitanje. Dobro, u drugi strani je pao je dron na Zagreb, pa to je bilo toliko važno za predsjednika. Što se tiče rata u Ukrajini, mislim da je identičan stav svih političkih aktera u cijeloj državi. Mislim da oko toga nema uopće nikakvih dvojbi. Ali ono oko čega ima dvojbi je kako netko misli ili ne misli pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ja bih volio da kao što smo jasno stali na stranu Ukrajine, jer nema nikakvog opravdanja nikome za rat i za ljudske žrtve, ja bih volio da na isti takav način stanemo bespogovorno uz Hrvate u Bosni i Hercegovini. Imamo jasan politički stav i smjernice naše države pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Izborni zakon je conditio sine qua non. On se mora promijeniti. Ako Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju mogućnost birati vlastitog predstavnika, nego će im neki drugi birati predstavnika, onda to više nije Dayton. Onda to više nema veze sa normalnim uređenjem Bosne i Hercegovine kako je zamišljen. Onda Hrvata u Bosni i Hercegovini uskoro neće biti. Predsjednik Plenković, kao predsjednik vlade i čovjek koji govori koliko teži puno njegova riječ u Briselu, je davnih dana trebao izlobirati i napraviti da se promijeni izborni zakon. Samo to će osigurati opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini. E ja želim vidjeti predsjednika vlade koji će učiniti apsolutno sve što je u njegovoj moći, a to do sada nije radio, sve što je u njegovoj moći, da se promijeni izborni zakon i da Hrvati ostanu u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost, dakle, je li po vama situacija u BiH jači razlog da se ona sazove nego što je početak rata u Ukrajini i konkretno pada u Novom Zagrebu? Jer sjetite da se prije 70 dana je premijer kada je počeo rat predložio da se sazove sjednica, umeđu vremena je pao i dron. I tada je predsjednik govorio da VNS nije operativno tijelo, da se koristi kao prilika za fotografiranje, da nema smisla. Pitanje opstojnosti Hrvata je uvijek najvažnije političko pitanje. Uvijek. Dakle, ako ćete me pitati što je najvažnije, onda je pitanje opstojnosti Hrvata u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini najvažnije sigurnosno i političko pitanje. A što se tiče rata u Ukrajini, mislim da su svi politički akteri jasno rekli svoj stav i bio je nedvosmislen i bio je isti. Dakle, to nije bilo dvojbeno. Ono što je meni dvojbeno je kad vidim politiku koja ne čini sve da zaštiti Hrvate u Bosni i Hercegovini. E pa to je meni razlog za itekakav alarm i za sve moguće sjednice. Od Vijeća nacionalne sigurnosti pa da. Dobro, je li se iznenadio Papa sa svojom izjavom da je možda NATO lajanje isprovocirao Vladimira? Po meni nema apsolutno nikakvih opravdanja za rat i za ljudske žrtve i za izgubljene ljudske živote. Je li su li za sukob potrebno dvoje? Je li postojale provokacije? U to uopće neću ulaziti. Možda neka diplomacija ima više informacija, ali to je meni potpuno nebitno. Ne postoji ta razina provokacije po kojoj je dopušteno izvršiti agresiju na drugu zemlju i ubijati ljude. I tu priča počinje i završava. Je li vas iznenađuje da takve riječi dolaze iz Papa? Pitajte Papu njegove razloge. Ja sam vam rekao svoj stav.